Središnja ličnost osječkog slikarstva 19. stoljeća svakako je Adolf Waldinger. Podrijetlom je iz imućne osječke obitelji. Početnu slikarsku poduku primio je od Huge Konrada von Hötzendorfa, kod kojeg učio 1855. do 1861. godine, od koga je učio slikati olovkom i u akvarelu. Godine 1861. odlazi u Beč na tamošnju Akademiju lijepih umjetnosti i ostaje dva semestra, nakon čega radi u privatnim ateljejima bečkih slikara. U to vrijeme putuje po Bavarskoj, Austriji i Sjevernoj Italiji. U Osijek se vratio 1869. godine, gdje se ubrzo zapošljava na tadašnjoj realnoj gimnaziji i radi kao učitelj crtanja do 1879. Prema nekim zapisima, to je ujedno i vrijeme njegovog slikarskog vrhunca i grafičke majstorije. Kasnije isti posao učitelja crtanja obavljao i na tadašnjoj osječkoj šegrtskoj školi. Kako je to zapisao Otto Schweitzer, njegov život je bio mukotrpan u stalnoj borbi za materijalno opstojanje. Slike Šuma, Pogled u Olevano, Mlin u šumi, Pejsaž dvije seljanke, Stari hrast i neka druga, majstorska su slikarska ostvarenja. Posvetio je glavnu pozornost drveću i bilju, što je osnovna tema njegova crtačkog opusa. Zaljubljen u hrastova stabla, pratio je njihov rast i raščlanjivanje u grane i grančice. Crtao je prizemno bilje, šaš, trstiku, egzaktnošću koja podsjeća na Dürerove crteže travka i busenja. Poneki od tih crteža odlikuju se klasičnom zatvorenošću linije mirnog harmoničnog toka. Na nekim crtežima ugljenom, šumski predjeli i šumski interijeri, postizao je neobičnu zračnost i lelujavost. Crtež olovkom na rubu šume iz 1884. godine antologijsko je djelo crtačke umjetnosti. Adolf Waldinger umre sam i nesvaćen, da bi se tek nakon mnogo godina kasnije prepoznala vrijednost njegovog slikarstva. Svom istaknutom umjetniku grad Osijek se odužio bistom postavljenom na šetalištu Petra Preradovića, imenovanjem ulice u samom središtu grada, kao i galerijom nazvanom po njegovu imenu u staroj gradskoj jezgri tvrđi. Tome, jedan od najboljih osječkih hotela nosi ime Waldinger. Osim toga, u Osijeku djeluje udruga nazvana Adolf Waldinger, koja u suradnji s gradskom i sveučilišnom knjižnicom povremeno organizira tečajeve crtanja i slikanja.